Minula dobre, prve dvije utakmice u septembru, evo čekaju nas dvije utakmice sa Češkom, a sigurno na ta četiri boda i dobra igra mogu biti vjetar leđa i protiv Češke, koja evo, kao što smo čuli od selektorice, sa maksimalnim učinkom i dolazi od ulozi favorita. Međutim, ta pozitivna atmosfera koja je u našoj reprezentaciji, ta četiri boda, mogu li biti vjetar leđa da pokušamo, ako ništa, bar ovdje Češku pobijediti? Pa svakako da mogu, i jeste veliki vjetar u leđa i motiv. Otvorili smo jako dobro ovu Ligu nacija. Kao što je selektorica rekla, Češka jeste favorit, imaju maksimalan učinak, ali mi imamo prednost domaćeg terena, naše publike koja će biti u što većem broju, ja se nadam, tako da nadamo se pobjedi i dobrom rezultatu. Evo, neke igračice nedostaju zbog kartona, povreda, koliko će to biti možda malo hendikep za našu reprezentaciju. Tamo se nekako u tom septembarskom ciklusu krenule uigravati, da. I evo već moramo praviti rotaciju, će li to biti mali hendikep za našu? Pa svakako da će biti mali problem, to su naše dvije standardne, kvalitetne, jako dobre igračice, ali evo, tu su ostale djevojke koje su na raspolaganju selektorici, tako da mislim da će najbolji tim izaći pobijediti utakmicu.